Svetu misu svećenici Puljići slavili su 7. kolovoza u župnoj crkvi Presvetog Trojstva u Blagaju, a u čast 40. godišnjice misništva vrbosanskog nadbiskupa kardinala Vinka Puljića. Danas je 12 svećenika s prezimenom Puljić u službi, a dvojica su nadbiskupi, kardinal Vinko Puljić i zadarski nadbiskup monsenjor Želimir Puljić. Na ovom okupljanju Puljića u koncelebraciji svetog misnog slavlja sudjelovalo je 8 svećenika Puljića. U pozdravnom govoru kardinal Vinko Puljić je rekao: povodom susreta, evo rekao je pastorni vikar, jeste 40. obljetnica. Prije 40 godina, na početku kolovoza, ja sam ovdje slavio svoju drugu mladu misu. A razlog zašto se mi danas okupljamo jeste višestruki. Blagaj nas povezuje. Ovdje povijesno je Katarina Kosača Kotromanić odrasla. I ona je u Bosnu došla. I naša kraljica. Ona nas povezuje iz Blagaje. Drugo zašto sam uzeo Blagaj da to slavim, ovdje je moj otac kršten. I želio sam doći u tu crkvu gdje je on kršten. A treće, zašto sam htio da dođemo zajedno? Zato što ovo moderno vrijeme nekako nam pere pamet. Zaboravljamo svoje korijenje. I mi smo se rasuli po svijetu. Pleme Puljića, odavde iz Hodbine, Dolova, Brštanika i tako dalje, po dijelom svijetu. I već smo se zaboravili. A kako je to žalosno da krv pomalo se udaljuje. Sam smatrao važnim da se nađemo zajedno, da obnovimo svijest naše krvne veze, naše korijena. A jedan posebni razlog, sad ću ga direktno reći, u ovom ratu došlo je do raznih podijeljenosti. Jedna bolna podijeljenost mene posebno dira, a to je podijeljenost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Na Bosance i na Hercegovice. To me posebno boli. Smatrao sam ovaj važan susret moliti. Povod je bio jednostavno moje misništvo, ali ono bitno, nek nas Krist poveže. Prvo po našoj krvnoj vezi, a onda po vezi krsne milosti i našeg hrvatskog korijena. I ne smijemo se udaljiti jedni od drugih. I evo, to je ono što sam želio, da se nađemo zajedno. Biće to skromno, ali s vjerom, zdušno. Zato molimo zajedno jedni za druge. Zato hvala vam što ste prihvatili poziv da se dođemo, da dođemo zajedno. Tijekom svete mise propovjedao je monsenjor Želimir Puljić, zadarski nadbiskup. Osobito nam je drago što je uzoriti poželio i svoju nakanu osmislio da ovu svetu misu slavimo u ovoj župi u Blagaju, koji je osnovao 1891. ondašnji mostarski biskup monsignor Paškal Buconić. Ovu pak župnu crkvu, u kojoj je kršteni, krizmani kardinalov otac Ivan, sagradio je 1908. ondašnji župnik fra Ivo Božić, koji je pokopan tu nedaleko na katoličkom groblju Kotom. Kao što vidite, ova crkva je devastirana u nedavnom ratu, ali njezine matične knjige su spašene. Spasio ih je i predao na ordinarijat ondašnji ratni župnik fra Petar Krasić, sada župnik u Međugorju. I u više navrata se pokušavalo ovu crkvu obnoviti, dobiti dopuštenje za obnovu, ali konstantno se, kako smo saznali, odbijalo taj zahtjev. I evo, konačno je, kako smo čuli od pastoralnog vikara, Štironje uz njezin 100. rođendan, koji je nedavno proslavljen, to dopuštenje izdato. Tu je i devastirani župni dvor, kao i prostrano polje Ada. U ovoj župi je do prije Drugog svjetskog rata hrvatsko katoličko stanovništvo prema podacima statističkim činilo relativnu većinu.
No i ova župa, kao i mnoge druge tijekom ratova, i prvog, i drugog, i domovinskog, doživjela je pogrom i ostala bez velikog broja vjernika. Ne znam da li danas ima i jedan katolik u ovom mjestu Blagaj. O bogatstvu pak ove župe na duhovnom planu govori podatak da je dala nekoliko svećenika, redovnika i redovnica. Od 12 živućih svećenika Puljića, kako ste čuli, šestorica su iz ove župe. I uzoritog Vinka računamo po korijenima njegovog oca je odavde. Moj brat Frailija, koji je prošle godine upravo u ovo doba ovdje u ovoj crkvi također obilježio svoj 40. jubilej svećeništva. Ja, zatim fra Marko, koji je sada u Kanadi, fra Tomo i ovogodišnji mladomisnik Don Mihajl iz Birminghama po ocu mati koji je također iz ove župe. A kako ste čuli u najavi našega voditelja Kreše i onaj drugi zbrštanika, ili isto je Puljić, vidit će vam Puljić. Korijeni hrvatstva i katoličanstvo samom Blagaju datiraju od samoga dolaska Hrvata, o čemu svjedoče i srednjovjekovna crkva Svetog Kuzme i Damljana, otkrivena sredinom prošlog stoljeća podno srednjovjekovne blagajske tvrđe. Također, prema povijesnim podacima, u ovom je mjestu rođena, kako smo čuli od našeg uzoritog, posljednja bosanska kraljica Katarina, Kosača Kotromanić, a o tom vremenu slavne bosansko-humske prošlosti i danas nijemo svjedoči tvrđava Stjepan Grad, tvrđava Herceg Stjepana, ponad vrela rijeke Bune. Kad je prije 2 godine, povodom 100. obljetnice ove župne crkve, monsignor Ratko Perić imao ovdje krizmu u svibnju 2008. iznio nekoliko zanimljivih podataka koje ću vam ovdje spomenuti toliko da vidite njezinu realnost. U ovoj župi je od njezina početka kroz 100 godina velion kršteno 4849 duša. Došli smo u crku koja je posvećena presvetom trojstvu, a u prigodi 40. obljetnice misništva našega dragog kardinala. Svećeničke godišnjice uvijek su prigoda, lijepa prigoda, prisjetiti se svih dragih i značajnih ljudi koji su nam pomagali, molili se za nas i pratili nas na našem svećeničkom putu. Ovo su također trenuci, kako smo čuli na početku mise, kada iznova otkrivamo kako je naše zvanje nezasluženi dar i tajstvo, a mi samo poslužitelji toga velikog tajstva. U ovakvim slavljima rado se prisjećamo i svojih prvih koraka, kada smo se sa strahom pitali hoćemo li odgovoriti Božjem pozivu i ustrajati na tom putu. Ne zaboravljamo ni sve one s kojima smo skupa rasli, radili, surađivali i planirali, a njih više nema među živima. Stoga je ovo euharistijsko slavlje i zahvala za žive i za mrtve, koji su nošeni vjerom, slušali naše riječi, kateheze i propovjedi i hranili se o tajstvima koje su im naše posvećene ruke dijelile. Svećenik je dakle budni stražar, hrabri prorok, pouzdani svjedok i vjerni sluga Kristov. Nakon euharistijskog slavlja, druženje i zakuska upriličane je u Mostarskoj katedrali. Povodom 40. obljetnice misništva kardinal Puljić naglasio, citiramo, jedna podjela me posebno dira, a to je podjela Hrvata na Bosance i Hercegovce. Ne dijelimo se, ne udaljavajmo se jedni od drugih. Ako nas je zemaljska udaljenost udaljila, neka nas vjera i rodbinska krv zbliži. Završen citat, rekao je uzoriti kardinal Vrbosanske nadbiskupije Vinko Puljić.